Klinci i klinceze, sportaši i sportačice, školarci, dobrodošli u online vježbonicu trening broj 6 u suradnji sa Hrvatskim školskim sportskim savezom. Nika, Karla, spremni smo za naš trening, 4 vježbe, trajanje 30 sekundi. Opet ću napomenuti, svaki put se dobro zagrite, dobro razgibajte, dobro podignite radnu temperaturu. 4 vježbe su ispred nas. Prvu vježbu koju ćemo napraviti, krećemo odmah sa radom, je poskok unutra van. Prvo ću pokazati vježbu koju ćemo mi raditi, onda ćemo pokazati alternativnu verziju ukoliko ne možete skakati. Raširit ćemo ruke i svaki puta kad skočimo ćemo spojiti noge i lagano ćemo mijenjati ruke. Lakša verzija je da svaki puta ćete se dignuti gore, sjesti na pete i kroz izdah dignuti se gore. Spremni? Štoperica spremna, cure spremne. Već su krenule ovaj letački mod na 3, 2, ide desna ruka, 1 i ajmo dobro. 1. Tako. Samo diši. Polako. Sjedi na pete, dolje udah, gore izdah. Samo diši. Ne žurimo nigdje. Ideš odlično. Tako, zadrži ruke, sjedi na pete. Još malo. Diši. Ideš fino, već se malo igramo. Malo razvijemo i koordinaciju pokreta. Igramo se. A opet vježbamo. Nestajemo. 3, 2, 1. Odlično. Naši 30 sekundi smo napravili. Sljedeću vježbu koju ćemo napraviti je Superman iskorak u poziciji plenka. Što znači ovako. Stanemo u dobru poznatu poziciju plenka, ali ćemo svaki puta iskorastiti nogom prema napred. Jedna strana, druga strana. S ove strane kako izgleda, ako vam je teško, zadržite plenk. Cure spremne na 3. Ste vi spremni? Evo jedna petica. 2. Desna. Vrijeme. Sad. Tako, samo lagano iskorači napred. Diši. Stisni trbuh. Leđa ravno. Desna. Lijeva. Desna. Lijeva. Samo diši, ideš odlično. Još malo. Još malo. Stisni trbuh. Leđa ravno. Ideš odlično. Odlično. Fino. Stignemo se lijepe gore. Treću vježbu koju ćemo napraviti je čučanj odloženje. Što znači? Čučit ćemo lagano dole. Laktovima ćemo taknuti koljena. Dignemo se gore, kroz izdah, otvorimo nogu van. S ove strane, dolje udah, izdah, van. Dole, gore, van. Evo ti jedna petica. Petica. Imamo jedna petica. Možemo na 3, 2, krenut ćemo sa desnom nogom. 1 i ajmo. Ako. Odlično. Polako, samo diši. Polako. 30 sekundi. Ne žuri. Odlično. Treća vježba je gotova. Bravo Nika, bravo Carlitos. Stojeća vjetrenjača. Radit ćemo lagano trbuh. Opet raširimo ruke kao u prvoj vježbi. Kroz izdah. 1, 2. Nigdje ne žurimo. Zadržite ruke cijelo vrijeme ravno. Ture. 3. Pet sa vama, 1 desetka. 2. Desna ruka prema lijevoj nozi. Vrijeme 30 sekundi, vrijeme kreće sad. 30 sekundi. Štopaj. Naprijed se lagano nagni. Disat. Ideš odlično. Još malo. Nika smiješak. Karla. Ajmo ljudi. Odlično. Trening broj 6 je gotov. Vrlo jednostavno, vrlo efikasno. Vidite? Mi smo se uspukali. Zapamtite, ne odustajte. Svakim danom pomičemo granice, svaki put ćemo napred trening za nijansu jači. Lijep pozdrav. Ćao.